draga braćo i sestre u vjeri Kristovoj. Kaže nam Sveto pismo, i evo vam znaka, naći ćete novorođenče povijeno gdje leži u jaslama, i odjednom se anđelu pridruži silna nebeska vojska, hvaleći Boga i govoreći, slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima, miljenicima i ljudima. Proroci su navijestili, narod je iščekivao, a Boži plan došao je do svoga vrhunca. Ispunilo se vrijeme da se ostvari Boži pohod čovjeku, dolazak u susret na najčudesniji način. Bog će postati čovjekom, roditi se od djevice Marije. Josip prihvaća Mariju i novorođenče začeto po Duhu Svetom. Bog zahvaća u ljudsku povijest, silazi da bude jedan od nas rođen u obitelji, u skromnosti štalice, kao prognanik za kojega nije bilo mjesta u stratištu. Sve je neobično, izvanredno, i začeće, i rođenje, i povijesni trenutak koji odabra Bog. I anđeli koji na njegu pjevaju, očitujući slavu Božju, kako uopće prodrijeti umom u tajnu spasenja da se Bog odlučio utjeloviti, sina na zemlju poslati. Bog želi dotaknuti čovjekovo srce, želi da ono drugačije kuca, da kuca u sebe darna ljubav. Zato je odlučio sam uzeti ljudsko srce i pokazati put. On će sam postati put koji jedini po istini vodi u život. Ponizno prilazimo jaslicama ovoga Božića. Čekali smo ga, bdjeli smo u molitvi i misama zornicama, činili pokoru i molili oproštenje u svetoj ispovjedi. Pokušavali svoje duše što doličnije urediti, očistiti, za ovaj susret s novorođenim spasiteljem. Kakvi smo zapravo došli k njemu? I što bismo ga ove godine najusrdnije molili? Što nam najviše treba kao njegov dar s neba? Što nam najviše treba donijeti njegov dolazak među nas? Možda već dugo nismo bili tako razjedinjeni. Toliko suprotstavljeni jedni protiv drugih na svim razinama, od obitelji do prijatelja, od znanaca do suradnika, u svim porama društva. Odakle odjednom toliko neprijateljstva, suprotni tabori koji se međusobno isključuju i ne žele čuti drugu stranu. Razdor koji unosi nemir u čovjekovo srce, u odnose s bližnjima i na kušnju stavlja samo po uzdanju Bogu. Neprijateljstvo koje klija u podjelama, a nevolja, umjesto da nas kao uvijek ujedini, postaje razlogom žestokih svađa. Kao da se nad sve ono plemenito, dobro, velikodušno i požrtvovno, čega ima i danas tako puno, nadvila neka magla, nemir i nejasnoća, strah i neizvjesnost. Dušama našim najpotrebniji je mir. Mir koji se rađa u ljubavi i pouzdanju, spremnosti pomoći drugome u nevolji i doživjeti da će i drugi tebi pripomoći, uskočiti. Onaj istinski mir duše koji počiva na međusobnom prihvaćanju, onaj mir koji proizlazi iz nade u dobar ishod, iz pouzdanja u Božju ljubav, iz pouzdanja u Božju dobrotu koja se pretače u kršćansku ljubav među braćom i sestrama jednog nebeskog Oca. Tove godine dolazimo tiho i ponizno tražiti pred tebe Isuse, koji se radeš na slamici kao malo bespomoćno dijete, ali te u svemu grije, čuva i o tebi brine ljubav Majke Marije i zaročnika Josipa. Pokazuješ nam u toj svojoj malenosti i bespomoćnosti djeteta da se i tada ostvaruje Božji plan. Pokazuješ nam da i svaka naša bespomoćnost, neizvjesnost i strah, ako budu zaogrnuti ljubavu i brigom jednih za druge, s pouzdanjem u Božji naum spasenja za svakog čovjeka, može biti pretvorena u radost života koju nam donosi Božić. Dolaziš nam kao knez mironosan. Po tvojoj vlasti miru neće biti kraj. Boga hvale anđeli i pjevaju mu slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima, miljenicima njegovim. Podajmo i mi slavu Bogu. Upoznajmo da smo miljenici Božji jer nam šalje svoga Sina da po njemu zavlada mir. Mir u srcu zbog pouzdanja u Božju ljubav.
Mir prema bratu i sestri pored mene, zbog međusobne dobrote i pomaganja. Mir u dubokom pouzdanju, da nam Bog sebe daruje u svome Sinu, da bude s nama, Emanuel, zauvijek. Da nas jednom k sebi dovede i sve okrene na dobro. Josip i Marija pokazuju nam što nam je činiti, i pastiri također, a učinit će to uskoro i kraljevi s istoka. Poklonimo se Spasitelju, otvorimo mu svoje domove, svoje obitelji, svoja srca, da se u njima nastane. Postanimo jaslice koje primaju djetešce gneza mira. I neka to krene od naših obitelji, od one crkve u malu, one najsavršenije slike Božije, koja je odraz ljubavi božanskih osoba, Oca, Sina i Duha Svetog. Ljubav koja daruje novi život, ljubav koja daruje radost života, ljubav koja ognjište ispunja mirom i pouzdanjem. To će biti najbolji put, sinodalni put crkve, koja traga za obnovom svoga poslanja u zajedništvu koje sudjeluje u izgradnji Kraljevstva Božije, Kraljevstva mira i ljubavi, života za Boga. Svim vjernicima Šibenske biskupije, svakom čovjeku dobre volje, želim taj susret sa Spasiteljem, da ovoga Božića u blizini jaslica prepoznamo Božju ljubav i blizinu i da se ona pretače u naše živote. Braće i sestre, želim vam blagoslovljen, radostan i čestit Božić koji donosi mir i pouzdanje u Gospodina. I neka je blagoslovljena nova koja nam dolazi.